krv Kristova prolivena kod razapinjanja, razmatranje. Oštri čavli probijaju spasiteljeve ruke, ruke i noge. On koji nam je došao doneti slobodu, sad visi razapet. Ali on je ipak slobodan. Svojevoljno se odlučio za to. Ljubav moli oproštenje za nas koji smo ga razapeli. Isusovo milosrđe, koje je vidljivo u njegovoj krvi, obećava razbojniku raj, te i meni dariva novu nadu. Zajedno s njim i mi ćemo se povjeriti Ocu kada se naša duša nađe u smrtnoj tami i kad više ne bude osjećala očevu blizinu. Kratko čitanje iz Svetoga pisma. Kada dođoše na mjesto zvano Lubanja, ondje razapeše njega i te zločince, jednog s desna, drugog s lijeva. A Isus je govorio: Oče, oprosti im, ne znaju što čine. I razdijeliše među se kaljenje njegove bacivše kocke. Stajao ondje narod i promatrao. A podrugivali su se i glavari govoreći: Druge je spasio, neka spasi sam sebe. Ako je on Krist, Božji izabranik. Izrogivali su se i vojnici, priglazili mu i nudili ga ostom govoreći: Ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. A bijaše i natpis ponad njega: Ovo je kralj židovski. Jedan ga je od obješenih zločinaca pogrđivao: Nisi ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše: Zar se ne bojiš Boga, ni ti koji si po istom osudom? Ali mi smo po pravdi, jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče: Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će mu: Zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Bijaše već oko 6 ure, kad nasta tama po svoj zemlji, sve do ure 9, jer sunce pomrča, a hramska se zavjesa razdrije po sredini. Naša razmišljenja. Dopuštam li drugome da mi pomogne naći put do Boga? Kako shvaćam slobodu? Jesam li u svojoj nutrini zarobljen i čime? Ako posjedujem slobodu, onda ću moći praštati, poput Isusa, svima bez razlike, radilo se o mojim prijateljima ili neprijateljima. Krv Kristova koja je potekla za opraštanje naših grijeha daće mi snag za oproštenje. Molitva. 6. tajstvo krunice predragocjene krvi Kristove. Gospodin proljeva krv kod razapinjanja. Pouzdanje u ostavljenost. Najdublje poniženje iskusio je Isus na križu u svojoj ostavljenosti. Do sada je u svom odnosu prema Ocu nalazio utjehu i pomoć. Još i u maslinskom vrtu. No sad mora proći kroz nutrinu tamu i ostavljenost u kojoj više ne osjeća očevu blizinu.
kao što je dao svoju krv, tako sada i njegova potpuno ostavljena duša doživljava prividni neuspjeh. Isus ostaje bez odgovora na svoje zašto, no ipak ne zdvaja, nego govori: Oče, u ruke tvoje predajem duh tvoj. To je pobjeda vjere, trijumf ljubavi koja pobjeđuje sve. Molitva. Gospodine Isuse Kriste, molimo te za sve one koji više ne vide smisao svog života, za one koji su zbog razočarenja i neuspjeha, izdajstva ili tjelesnog trpljenja postali slični tebi na križu. Daj nam svima osjetiti snagu tvoje krvi, kako bi se s tobom u mračnim časovima svoga života mogli s povjerenjem predati očevoj ljubavi. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Tebe, Kriste, molimo, pomozi službenicima svojim, koje si otkupio dragocjenom krvlju. Amen.